Što se tiče amandmana, što nam ga je dostavila Klub zastupnika Hrvatske republikanske stranke, dostavljen je kao jedan amandman, ali ima više članaka koji se referiraju na ovaj zakon, pa ću ovako ukratko reći. Predlaže se u članku 6 ukida se odluka o raspodjeli sredstava utvrđenih proračunom županije Zapadne Hercegovine za 2020. godine s pozicije 674100 tekući prijenosi predviđeni za zavod za odgoj i obrazovanje. Ne znam, vjerojatno ste bili, ovdje je bio iznos koji vidite u proračunu za zavod, ali ukidanje sredstava za zavod de facto znači ukidanje zavoda. Mislim da se s tim ne slažemo, jer smo toliko čekao taj zavod, to je međužupanijska organizacija i istina je da on ne radi punim kapacitetom, ali razmjerno tom. Mi u proračunu uvijek prihvaćamo financijski plan kao da će zavod zaživiti u punom kapacitetu, ali ta se sredstva ne transferiraju zavodu, nego ono što im je nužno za trenutne opsege posla, tako da u ovoj godini mislim da nismo nijednu tranšu zavodu. Znači, to ne možemo biti. Što ne znači da će taj iznos za zavod ostati, naravno. Dalje se predlaže jedan potpuno suvišan, rekao bih, prijedlog, a on se našao i u prijedlogu sindikata koji nam je upućen, to je naknada za topli obrok, gdje se predlaže da se u članku 6 doda stavak 7, naknada za topli obrok isplaćivat će se redovito korisnicima proračuna županije Zapadne Hercegovine za one mjesece za koje inače imaju pravo. Dakle, ovaj zakon je, kao što smo rekli, restriktivnog karaktera i on nigdje ne spominje da bi se ukinuo to bilo. Znači, to je pravo koje je regulirano našom odlukom o materijalnim pravima, bilo je i kolektivni ugovor koji je istekao, to je pravo kojem se razgovara, pregovara, ničim nije dovedeno u pitanje, pa ne vidim niti razloga zašto to dodavati članku 6, jer smo onda mogli dodati sve što se ovim zakonom ne bira, ne ukida, ne dotiče. I ono što je, rekao bih, bit jednog i drugog amandmana, to je ovaj prijedlog o više kategorija korisnika proračuna i drugačiji postupci koji se predlažu za ukidanje. Tu se kaže da je načelo ko više ima, više daje, načelo pravičnosti i tako dalje. Znači, ako ćemo biti baš držati se tog načela, onda je najpravičniji isti postotak svima. Jer je logično, ko ima veću plaću, više daje. Ako bismo primijenili ovakvu metodologiju, ovakve kriterije, onda bismo neki red stvari potpuno poremetili. A da ne kažem, u koliziji su ova dva prijedloga da se savjetnicima ide da ukidaju 20% plaće, a ovaj drugi prijedlog kaže da onima koji imaju do 1500 ukidaju 10%. Jer oni imaju do 1500, ne preko. Svejedno kako bilo, a ovdje bismo došli u situaciju da zaposlenici jednog platnog razreda, niže, nakon ovih mjera imao bi veću plaću od onih koji su većem platnom razredu. Dakle, ostajemo pri onom na štetu, pod navodnicima, onih koja će ova odredba zahvatiti sa 20% ukidanja plaće, ostajemo pri prijedlogu kako je i zakon predložen. Drugim riječima, amandman Kluba zastupnika HRS-a, vlada ne prihvaća.